gospođo predsjednice na ovu temu gledam s posebnim senzibilitetom i zanimanjem. naime nijedna članica europske unije nije bila žrtvom kulturocida u posljednjih 25 godina na način na koji je to bila hrvatska. naša je kulturna baština početkom 90-ih godina prošlog stoljeća pretrpjela masovno uništenje i krađu neviđenih razmjera a veliki dio pokradenog nacionalnog blaga nije vraćen i još se uvijek nalazi u srbiji. stoga apsolutno podržavam ovaj prijedlog direktive ali se nadam da hrvatska neće morati čekati ulazak srbije u europsku uniju kako bi vratila svoja kulturna dobra otuđena za vrijeme domovinskog rata. s obzirom da kulturna baština jednog naroda predstavlja samu srž njegova identiteta a upravo identitete želimo zaštititi u europskoj uniji ovim putem pozivam europske institucije da se kroz pristupne pregovore srbije s europskom unijom otvoreno i jasno založe za što skoriji povrat otuđenog hrvatskog nacionalnog blaga. hvala lijepa.